Ovdje se u zadatku bavimo skupovima, kaže zadatak dat je skup S, vidimo to su brojevi od 0 do 12, i treba odrediti pod A skupove A, B i C, koji su zadani pomoću ovih malo komplikovanijih pravila zadavanja sa razlomcima, a zatim pod B treba uraditi ove operacije sa skupovima, znači ove četiri koje su navedene. Ajde, krenemo od zadatka pod A i da odredimo ove skupove A, B i C, kako ćemo da radimo? Hajde prvo da pročitamo skup A, skup x-eva takvi da x element S, znači x-evi su iz ovog skupa S, i ovaj razlomak x plus 2 kroz 3 isto pripada s -u. Pa kako bi trebali da posmatramo znači ovaj zadatak, odnosno kako da odredimo ovaj skup A? Pa tako da u stvari isprobamo ove elemente koji se nalaze u S, odnosno da ih uvrstimo u ovaj razlomak x plus 2 kroz 3 i da vidimo da u stvarno, taj razlomak se može skratiti, odnosno da li se dobija u rezultatu ovaj broj koji, neki od brojeva koji je u s. Ajde, krenemo od početka. Prvi broj u s je 0, kada bi uvrstili 0, imalo bi, znači, mjesto x-a, imalo bi, znači, na ovo mislimo ovdje, imalo bi 0 plus 2 kroz 3, to bi bilo dvije trećine, taj razlomak nije skrativ, znači ne možemo ga pretvoriti u prirodan broj, odnosno definitivno ne pripada skupu s, i onda nulu preskačemo. Sljedeći broj u s je jedinica, uvrstimo u jedinicu umjesto x, bilo bi 1 plus 2 kroz 3, to bi bilo 3 kroz 3, a 3 kroz 3 možemo da skratimo, to je jedna jednina, odnosno 1, i taj rezultat pripada s-u, što nam i kaže ovdje, znači, za skup a, tako da ta jedinica koju smo uvrštavali, u stvari bi bio pravi odabir, odnosno jedinica pripada skupu a. Sad kad bi probao i dalje da uvrstimo dvojku, bilo bi 2 plus 2 kroz 3, 4 trećine, to je neskrativ razlomak, zatim trojku kad bi uvrstilo bilo bi 5 trećina, zatim dalje idemo na četvorku, 4 plus 2 to bi bilo 6 kroz 3, to bi se moglo opet skratiti, dobilo bi dvije jednine, odnosno dobilo bi, bi 2, što jeste iz skupa S, Znači četvorka je pravi odabir. I možemo sada lagano pretpostaviti da nam u stvari ovi brojevi koji odgovaraju za skup A, razmak je njihov 3, upravo zbog ovog imenjivaca 3, tako, pa svoj reći logičan kandidat, odnosno logičan odabir bi bio sedmica. Kada bi uvrstili sedmicu, imalo bi 7 plus 2, to je 9, kroz 3, to bi bilo, je tako skrativo, 3 jednine, odnosno 3, što je u skupu S, znači sedmica je pravi odabir. Dalje, ako dodamo još 3, znači na ovu sedmicu to bi bilo 10, pa imamo 10 plus 2, to je 12 kroz 3, odnosno 12 kroz 3 skratimo, to je 4 jednine u 4, četvorka isto pripada skupu S, znači sljedeći broj je 10. E sada ako bi ja još dodao 3, o tako na ovu desetku, to bi bilo 13, ali 13 ne pripada skupu S, a taj x koji biramo mora pripadati skupu S, tako da smo A skup završili. Idemo sa skupom B, znači sa skupom B postupit ćemo na sličan način, samo možda je malo složeniji znači ovaj ovdje način zadavanja, pa idemo da vidimo kako su zadali skup B, skup y takvi da y element S i ova zagrada, znači zbir ova dva razlomka, pripada S. Ovdje bi bilo možda najpametnije, pošto oba razlomka sadrže ta y, sabrati ta dva razlomka. Pa kada saberemo ta dva razlomka, ajde da vidimo šta ćemo dobiti. Znači u zbiru tih razlomaka, znači mi bi ovdje, evo možemo sa strane, znači imali zajednički da je, pošto su imenioci 2 i 5, znači zajednički je 10, u brojevcu bi bilo 10 podjeljeno sa 2, 5 i y i imali bi ovdje, gdje sa 52 2y. Znači imalo bi u principu 7y kroz 10. I sada, kada krenemo sa uvrštavanjem ovih brojeva, tako i skupa s, znači prvo krećemo opet od nule, jedinica, dvojka i tako dalje, kao malo prije, i uvrštavamo u ovaj zbir koji će nam u stvari pojednostaviti zadatak. Kako uvrstimo nulu, bilo bi 7 puta 0, to je 0, kroz 10, 0 kroz 10 je 0, što pripada skupu S, znači 0 je pravi odabir. Dalje, ako bi uvrstio u jedinicu, bilo bi 7 puta 1, to je 7 kroz 10, ovo nam ne odgovara. Dvojku, ako bi uvrstili, bilo bi 7 puta 2, to je 14 kroz 10, možemo skratiti sa 2, ali dobilo bi 7 kroz 5, tako da opet ne bi dobilo prirodan broj, odnosno ne bi dobili neki broj iz ovog skupa S. I sad kada bi uvrštavali, na primjer, trojku, četvorku, na primjer četvorka bilo bi 7 puta 4, to bi bilo 28 kroz 10, opet samo skrativo sa 2, na primjer peticu, 7 puta 5, 35 kroz 10, može se skratiti sa 5, ali opet to nije u potpunosti skraćen razlomak, odnosno nije prijedan broj u rezultatu, i vidimo da u stvari tako možemo da idemo sve do desetke, gdje će biti 7 puta 10, 70, kroz 10 moćemo da skratimo, to će biti 7 jednina, odnosno 7, što jeste i skupa s, znači desetka bi bila taj pravi tako, broj, i e, u principu posla desetke imamo još samo 11 i 12, a ti brojevi kada se uvrste, očigledno je tako i pomnože sa sedmicom, očigodno je da nećemo moći skratiti sa 10 u potpunosti. Znači 0 i 10 su jedini elementi. I imamo sada skup C, koji kaže da je skup cetova, takvi da cet element s i ova zagrada, gdje imamo razlomak i kvadrat, pripada s. Koji ovdje brojevi dolaze u obzir? Pa u principu treba gledati takve brojeve, znači za ovaj cet, znači uzeti takve da se ovaj razlomak cet na kvadrat kroz 4 u stvari skrati, odnosno ova zagrada će biti prirodan broj, odnosno pripada će S, ukoliko su jedan i drugi sabirak, o tako, prirodni brojevi. Ako bi ovdje ostao razlomak, a ovdje prirodan broj, onda svakako ne bi, kada bi napravili razlog, odnosno kada bi sabrali, ne bi dobili prirodan broj u rezultatu. Pa ajde, krenemo. Ako bi umjesto ceta uvrstili 0, bilo bi 0 na kvadrat, to je 0, kroz 4, znači 0 kroz 4 daje nulu, Međutim, 0 minus 25 je minus 25, što je negativan broj, a negativnih brojeva nema u S-u, tako da 0 nije taj pravi kandidat. Pa možemo dalje, kada bi uvrstio u jedinicu, bilo bi 1 na kvadrat, tako, to je 1 kroz 4, to je neskrativ razlomak. Dalje, kada bi uvrstio u dvojku, je, ovdje bi bila još bolja situacija, ajde da vidimo što ćemo dobiti. Bilo bi 2 na kvadrat, to je 4, kroz 4, 4 četvrtine daje 1 kad se skrati, Međutim, 1 minus 25 opet e, nije dovoljno dobro, odnosno rezultat je minus 24. I sada kad pogledam u stvari šta ovaj razlomak mora da bude, da bi razlika pripadala S, znači ovaj razlomak mora biti makar 25, jer 25 minus 25 daje 0, a tek je 0 u S. Znači tek tu dobijamo pozitivan broj. Pa sad kada bi taj razlomak, znači taj naš razlomak koji želimo, znači, da e, taj razlomak da bude makar 25, kada bi gledali šta će biti u brojilacu, da bi on bio 25, onda bi brojilac morao biti 100, jer 100 kroz 4, kada skratimo, to daje 25. Znači, da bi bila stotka u brojilacu, onda tu mora biti 10 na kvadrat, znači set mora biti 10. Jer 10 na kvadrat je 100 kroz 4, 100 kroz 4 skraćeno daje 25, a 25 minus 25 je element s. Znači, ta desetka koju sam uvrstio da bi dobio 100 kroz 4, ona pripada skupu c. Dalje su nam ostale poslove desetke još brevi 11 i 12. 11 na kvadrat je 121, a 121 nije dijeljivo sa 4, znači nije paran broj, tako da tu ostaje neskrativ razlomak, tako da to otpada. A 12 na kvadrat, 144 i kada bi 144 skratili znači sa 4, mi bi tu u stvari imali situaciju znači da dobijamo znači 144 kroz 4, dobilo bi 36 kada skratimo, znači a 36 minus 25 bi bilo 11, što je element skupa s. Znači, kad uvrstim 12, dobijem 144 kroz 4, nakon skračivanja, tu je 36 minus 25, što nam odgovara je rezultat 11, tako da u skupu C je i broj 12. Ajmo sada na B zadatak. U B zadatku trebamo ove operacije, tako da uradimo. Pa ajmo prvo sa ovom unijom i presikom. Kaže A unija, B presik C. To bi značilo, trebamo prvo da odredimo e, ovo u zagradi, a unija prepišem, a b presjek c, pogledamo šta bi bilo. b i c su dvočlani, e, dvočlani ovi skupovi, e, znači presjek bi bio u stvari ovaj zajednički element, to je ova desetka koja se pojavljuje, tako da bi umjesto ove zagrade, odnosno presjeka, samo pisao broj deset. I sada pogledam kada napravim uniju skupa A sa tom desetkom, znači kada mu pritružim desetku, skupa A već ima desetku, tako da se ništa ne bi promijenilo, skup A unija 10, u stvari je jednak skupu A, odnosno mogao bi pisati 1, 4, 7, 10, ili samo ovako A. Dalje imamo ovu razliku, znači B razlika, pa u zagradi A presjek C, isto prvo ovu zagradu uradimo, B razlika mogu da prepišem. A presjek C. Idemo da pogledamo. Evo nam A, evo C. Presjek je ono što je zajedničko. To je opet samo ova desetka, o tako koja je zajednička. A sad ćemo razliku. Razlika znači da iz skupa B izbacim ovu desetku. To znači, i vidim što mi ostane, tako, kada bi izbacili, znači desetku, pošto u B imamo 0 i 10, izbacimo desetku, ostaje nam samo 0, i to je rezultat. Dalje imamo, malo složeniju situaciju, partitivni skup od C razlika, a unija B. Prvo moramo, znači, da odredimo u zagradi, znači ovo što nam stoji, znači ova razlika, da bi tu razliku odredili prvo moramo odrediti ovu uniju, Znači partitivni skup u principu poslednji određujemo, pa će to biti partitivni skup od C razlika, A unija B, to bi značilo da združujemo, odnosno pravimo uniju A i B, kada spojimo skupove A i B, vidimo se desetka ponavlja, znači nju ništa više ne, znači, ne uključujemo, jednom je dovoljno što je uključena. Jedino ovu nulu moramo znači, ubaciti na početku, znači ovu nulu ubaciti i to je onda to, znači to bi bio skup znači 0, 1, 4, 7, 10. Dalje, trebamo odrediti partivni skup od, hajde da vidimo šta će biti ova razlika, znači pravimo c razlika ovo ovdje što vidimo, to znači iz skupa c moramo izbaciti ovih pet elemenata. Sad ako pogledamo skup c, mi uopšte nemamo svi ti pet elemenata. Već u ti pet elemenata imamo samo jedan element i to ovu desetku. To znači ove ostale elemente ne možemo ni izbaciti. Jedino nam ostaje ovaj broj, odnosno ovaj element 12, tako da je ova razlika u stvari evo ovdje. I sada partijski skup je skup svih podskupova pošto je ovo jednočlani skup Šta mogu biti njegovi podskupovi? Pa može li na biti podskup samom sebi i fi mu može biti, odnosno prazan skup može biti podskup. To znači ovaj partijni skup je skup svih podskupova. Prvo ćemo od manje da krenemo, to znači od praznog skupa fi. I onda navedemo samo taj, je li tako, čitav skup. Znači, i tu smo mi završili sa tim partijnim skupom. I posljednje što imamo ovaj proizvod, B puta A. Što se tiče e, ovog proizvoda, mi bi tu trebali, znači, da kombinujemo elemente skupa B sa elementima skupa A i da pravimo uređene par. Pa ajmo po redu. Idemo da kombinujemo, znači, uređeni par se sastoji iz dva elementa. Prvi element je skupa B, a drugi je iz A. Najbolje je znači, sa skupom B od prvog elementa, znači, i nulu kombinovat sa ostalima. Znači nulu prvo sa jedinicom, pa sa četvorkom, pa sa sedmicom i tako do kraja. Znači prvi par 0,1, pa 0,4, pa 0,7, pa 0,10. Sad smo kombinovali 0, sad kombinujemo desetku, isto sa ova četiri elementa, znači 10,1, 10 četiri deset sedam i imamo još 10. deset i evo time smo riješili ovaj zadatak u potpunosti